Ej, veliki pozdrav braćurde i dobrodošli u današnji video gdje kao što ste vidjeli na naslovu igramo po prvi put novi EA FC 24 ili ti bila bi FIFA 24 da i dalje imaju licencu. Naravno sam još pred 2 godine napravio taj video da sam objasnio šta će da se desi i eto, dobro sam najavio. I evo sada imamo prvi put igricu koja se nazove FIFA da je od EA futbolska. Dobro, pa da zapravo sve su se zvala FIFA. Tako da prema što krenemo ostavite like na ovaj video u komentarima kada ako ste već probali pišite vaše komentare. Ako iste kada pojete ovdje pišite kakvi su vam prvi utisci što se tiče ovog EA FC-a. Meni je glavno ono pitanje da li će biti kao i svake godine isto sranje drugo pakovanje. Nadam se da neće biti, ali kažem u suštini ono bojim se samo da ne bude reskin, znači u suštini isto kao FIFA 23 s nekim malim detaljima i sad su kao zato što su izgubili licencu, promenili ime, napakovali neko ludilo kao, vidjet ćemo. Isto nisam gledao, znači ok mi neki traileri što su mi skakali, ali bukvalno nisam gledao ni jedan ono video od nekog domaćeg stranog youtubera vezan za EA FC, baš da bi eto nekako imao taj autentičan pravi ono prvi utisak jer stvarno ne znam šta da očekujem. Tako da sada se nalazim u meniju, da naravno subscribe-ujte se, moram sam kažem prvo što smo otišli u meni, ali svakako proći ćemo Ultimate Team, ajde jako igrao sam prošle godine Ultimate Team do svetskog prvenstva, tako da ono, ajde da uđemo na njega za početak. Zanima me, ok, mora da savjetuje, odigrat ću Volt, to vjerojatno neću, također imate glasanje na mom community s kojom ekipom da krenemo prvu karijeru, vidio sam da sad vodi Luton, ali mi je dosta vas pisalo kao Luton će da rade svi, nije fora i kao dosta vas, jako Leicester imao najmanje glasova, dosta vas mi je pisalo kao da, znam samo, da, za Leicester, da kao radim s njim, pošto kao drugoj su ligi, bilo bi onako brutalna, ja mislim, karijera. Naravno, poznavajući mene, ja rekao koji serijal završim do kraja, ali se potrudio Declan Raids. A gde će Declan Raids da bude? Danny Ings, pa ubrat. Ali eto, vidjet ćemo svakako, pišite sad u komentarima, kažem, pored imao, stavio sam Luton, Chelsea, Liverpool i Leicester, mislio sam im Fulham da stavim, a otišao je Mitro iz Fulhama, pa ne znam kolika je fora. Pa dobro. Ok, majstore, advance, let's sign a highly rented, ok, da, sad moram neku fazom batice da se otarasim. Ajde, tebe ćemo da se otarasimo. I koga ćemo, brate, da, nisam i dalje, znači, skonto, znači, sada će moći da se igra, ali mislim, nisam pogledao, kapiram da su napravili muški i ženski Ultimate Team mod, jer mislim da je jako glupo da se mešaju muški i ženske kartice. Mislim, bilo bi do jaja da je onako odvojeno, ono, ne znam koja je poenta kako se zove. Pogledat ćemo svakako. E, sad ovo mi je jako bitno da imamo ovako. Evo kupim posle neke dresove koji se meni sviđaju. Možda ovaj Atlanta United mi deluje cool. Fazon, ovaj francuski deluje brutalno, vrati. A ovaj sam imao prošle godine, vrati. Ajde nastavimo, da ovaj francuski baš brutalno izgleda. Ali ajde, mislim, ovo nije bitno, stavit ću New York City, bit ću crveni sve i Zagreb, fazno najviše ću Real, možda može se proda za nešto koji nisam, vrati, Beč. Eto ga, dobro. Yes, čekaj, you have nothing, you have, aha, baš imam. This time, not really, you have to be better, no. Yes, I want to, da, daj mi poince, ba to. Ali mislim, nije meni nešto, ostalo puno poinca, vrate. Više imam na FIFA Mobile pointsa nego ovdje. Founder i vas, da, otvorit ćemo ove sve. Learn and upgrade, play now. Ček s njim. Kick you off, earn. Dobro, learn and upgrade, okej. Okej, ne znam šta sam sad pritisnuo. Aha, će meni sad objašnjava, možda nisam trebao to. Daj mi meni, brate, ajde. Idemo ovako, store, 4900, pa nije, ja mislim da je za priorad 4, tako da nisam nešto mnogo i dobio pointsa. Enter store, imamo šta smo dobili uopšte. Founder, display, customization, dobro. Dobro, majstore, igram, ali to mi nije jasno, znači ja pre sad imam, znači ja sam kupao onaj loyalty edition. I zašto ja sada, ovo je Haaland, ajde otvorimo, i zašto ja sada, ali nemoguće, da. Ok, Haaland je na loanu, ali mogu da po... O, brate. Ajde ima UT, ambasador, loan, Van Dijk, ajde može Van Dijk i mislim nije mi jasno kao ok, ovdje ajde uzet ćemo ovu care, idemo R2 Nije mi uopšte jasno kako se zove. I trebalo bi da imaju neke pekove, valjda. Zato što sam, možda se to tek kada izađe igrica, ono kao igrao sam, imam šta je ovo, vratno. Neka glupost. RVV. Nije pozicija, vrate. A zašto mi daješ walkout za Founders now, brate? A, već mi se ovo ne sviđa kako izgleda, brate. Da, baš ću furam ovo, ajde. Neću na quick sell. Šta je sad to? Redeem Founders Evolution. Možda sad bude neki pack, daj nešto. Premium, to je to. A, brate, nije mi jasno da nisam dobio, uvek, brate, dobijaš neke pekove kao na osnovu toga što si igrao prethodnog godina na FIFA-u. Možda će to tek da bude ono kada kao izađe za sve, nemam pojma. Nije bitno, ajde zemune. Svakako neću sad da se bavim Ultimate Team, samo ću da vidim kako izgleda market i to je to u suštini. Idemo Srb, sad vidim kako izgleda, znači to je to. Dobro, okej. Alisha Ledman, brate, nju ću morati, brate, da, mnogo dobra riba, iskreno, vrate. Tako da, idemo sad dosta za Ultimate Team, idemo sada... Karijeru neću, karijeru hoću da ostavim. Da, znači, radit ćemo i player karijer, a ovog puta ćemo stvarno raditi player karijer. Pa ću vidjeti, možda tu, vidjet ću, možda recimo uradimo da u Leicesteru krenem player karijeru, pošto je druga liga, i možda krenem u Lutonu, vidjet ćemo, nisam još mislio. Idemo na kick-off, ono što je možda, ukažem, najbitnije, ali... Da imamo kako izgleda taj gameplay i to sve. Tako da ovdje, aha. Super, super. Mislim, u suštini, vjerojatno isto kažem. Video sam, znači, pošto jedino što sam uradio, znači minut prema što sam krenuo snima, sam ušao u settingsma da su se prebacile iz FIFA 23 podešavanja za zvuk, da mi ne bi neka muzika. I onda sam vidio, tu ima neka kao za crowd, nešto ambijent, neke fore, vamo, tamo, ali nisam, kako se zove, ništa tu upalio, ostavio sam tako kako je, to ću da isprobam, vjerojatno, ovih dana. Nažalost, eto da dođemo i do toga što se tiče, znači nisam pravio video zato što sam pretpostavio, već sam napravio je bio prošle godine video na tu temu zašto Zvezda i Partizan nisu u FIFA i nije se ništa promenilo po tom pitanju, tako da evo kao što vidite ovdje dalje se nalaze Dinamo Zagreb, Hajduk Split, ali nema ni Zvezda ni Partizana. Ne znam, eto tu je Rumunska liga, vrate, čekamo da izađe neki mod u januaru, februaru, vrate, pa da mogu da igram, Tako da, ajde, uzet ćemo, neću da im Premier Liga, pošto hoću da im kako izgleda sad ova EA FC prezentacija, naravno znam da je i Premier Liga updateovana, ajde uzet ćemo protiv Barse, recimo. Dobro, okej, fino, ovako grafički, šta znam, da i onda mislim kad je onaj bio cover, ono stvarno da nije to bilo, okej, preset, brate, gameplay, vrlo klas mi je po defaultu, dobro, ne znam, vidite, kažem, ne znam ove neke stvari, su nove, prvo možda i nisu nove stvari, ali na primjer evo ovo, dim stadione koje imaju sve, to me zanima. To me zanima, dobro. Ma čini se meni ovaj možda što imam FIFA 21 ključava pola ovih nekih stadiona, ja vam sad samo na brzinu prolazim da vidimo kako sve tu ima, ali dobro, sviđa mi se izbor stadiona, ovo je onaj neki... Ovo je Longville, ovo je najjači, vrate. Ovo uzmete neki tim iz četvrte lige, vrate, stavite ovaj stadion, vrate, baš je dobar gas. Samo što nema u tim i timu, to je šteta, taj stadion. Tako da, da, evo, samo da se sad vratimo, da, dobro, ima dosta ovih stadiona, tako da idemo Anfield. E, sad ću da vam pokažem ovaj, niš, nema ga ovdje, vrate. Kamera, vizual, pardon. Ajde, u audio, ja mislim da je to stajalo, čak ne, nije u audio stajalo. User rules, nemam pojma, brate, gdje je to stajalo. Čekaj, ovo moram da upalim, brate, a upaljen mi je Vertical Sync. Nemam pojma, neću sad da, pošto mi je upaljeno snimanje, pa da se nešto ne znam da kažem, to ću svakako van ove, da im kako izgleda ovaj meni. Dobro, isto izgleda, meni je čak okej, ne volim iskreno kad se prijavu ono u ovome. Da, također to sam htio da kažem, radit ćemo i za e-futbal. Ali nisam htio da radim e-futbol prema što sam radio EA FC, tako da radit ćemo da vidim koja je kao bolja. Kažem, ovdje mi je na primjer super što nisu promenili meni, kao mi se jesu fontove i to, ali ja volim ovakav manje navikao sam, ne volim, znači kažem u e-futbolu kad su promenili nije mi se svidjelo. Tako da prvo postao Liverpool, ne bi ovdje iskreno ništa ni dirao, evo Slobosaj tu, jeste, tu je Slobosaj. Kažem, ja bi možda radio karijeru s Liverpoolom, pošto ono, stano to su malo u krizi, učeoče Oriol Romeo igra za Barsu, wow. During the match only, the difficulty... Evo, ajde da odigramo meč. Znači, ja ću ih krenuti s beginnerom, ali kažem, ja sam stavio vrlo klas, da vidimo samo da vam kao proceni za koju sam ja težinu. Inače, ja sam smanjio zvuk, ali eto, ostavit ćemo očuđen kako izgleda ova prezentacija. Ovako, pa da, mislim da su, mislim, to, brate, im je barem onaj, mislim, dan posla, ako i toliko, da promene ove kad cene, ne budu baš sagovine, pošto im da su drugačije kad cene, što je dobra stvar, znači, kažem, one kad cene su bile gotivne prvih 7 dana, brate, i posle su ono bile smor, iskreno da vam budem. Tako da da, vidimo da je, ovo su fine kad se kao droga postavljena se prolazi. I odmah se kreće na utakmicu, zanimljivo. Tekjor, dobro, play styles, okej. Ovo će da skontam, brate, van kamere, brate. Tako da krećemo. A nije valjda da mi je, čekaj, mi stvarno nisu. Šta je, gdje su ukliza, evo ga, ne. A brate, znači prenelo mi je sve, a nije mi prenelo komande, kako me to nervira. Customize controls. Alternate, brate. Ja igram ljudi na alternate, zato što sam odrastao na PES-u, brate, i ja onda igram na alternate. E, tako je, dobro. Čuva, kamera je malo čudna, ali dobro. Opa, ne, daj pringo, bravo! Zato ćemo odigrati jedno poluvreme, čisto da bi, eto, kako se zove, kažem, ovo su ono prvi utisci. Slao sam i dobro, da imamo McAllister, op. Dim da se, ajde Salah. Čini mi se na prvu da se malo razlikuje, brate, gameplay. Sada ne znam da li je zbog kamere, mogu bi možda da smanjim ka... Vrte, nekako mi deluje, ono... Ne znam, ajde, možda je prva partija pa ja kao nova igrica, pa se tako sve govine istripujem kao da mi wow, posle skontam da je ono gameplay, brate, smeće. Ali kao sad na video, zaista mi deluje fino, brate, moram vam priznati. A dobro, kontam, brate, sad imaju više love, brate, ne plaćaju FIFA, brate, za licencu, moraju sad da imaju ono više love za gameplay, samo ako nisu štekare, pa su ono u suštini sve isto. Hoću promenim kameru, ja mislim nisam čorav, hvala Bogu, ali to je malo bliža. Taktikal, sa koja je, brate, uf, ja mislim da je ova bila moja, brate. Ako se neku ideje, demoj mi onu bre igračku, ova mi deluje da je cool. Ovo, brate, fino deluje, da okej. Fino deluje za sada gameplay, onako čisto. Uopšte nije loše, brate. Diaz, ne, pogrešno sam komandeo, brate. Ovo mi deluje onako... Ovo, iskreno, brate, ja baš u posljednje vreme sam više igrao FIFA Mobile. Baš sam se onako ozbiljno navikao na FIFA Mobile. Tačnije, sad će bude EA FC, nemoj, ne volim nikad, brate, kad otvorim igricu. Da budem prvi koji će primi gol. Kako je sad, brate, evo ga World Class, kako je sad, tamo sam ispetardirao City, brate, koliko sam već dao gola, evo ovdje mi Barsa, brate, daje gol. E, ne mogu s Liverpool, a realno Liverpool jače od Zvezda u FIFA. Tako, tači, pardon, EA FC, šta neče, trebaći vremena, ali to je ono, ko, brate, sad za drugi neki, ne znam sad naziv, kad ljudi naviknu da nešto zovu nekim, pa PES, brate, PES, uvijek hoću, mislim, meni je, ja ne želim onaj e-futbol da zovem PES, jer ono nema veze sa PES-om, ja tvrdim. Neki kažu da je dobro, meni je okej, nije loše, ali nije, brate, to pesa. Ide Diaz, ima neke dobre promene, opet ovu promenu. Što je uradio? Što je to uradio? Kao ono da motal na gore, brate, i on... Dobro. Nije loše, šta znam, nije loše, brate. Rafinha. Okej, stiže Robertson. Van Dijk. Endo, ko je Endo, brate? Ja kao navijač Liverpoola nemam pojma ko je Endo, brate. Ali dobro, ide Gündoğan za Lewandowski, dobar gameplay, brate, dobar gameplay, iskreno, brutalno, nije loše, evo ga ovdje je Gakpo, ajmo Slobosaj, au, Slobosaj, što, bravo, evo ga dole, evo ga McAllister, još jedan, Diaz, evo ga prvi gol u FIFA 23, Diaz, može. Sviđa mi se, drago mi je da Luis Diaz postigao prvi gol. Vidimo da li su imali hipermotion zadržali. Fino sam ovdje odradio akciju, fino deluje gameplay, brate, iskreno. Nekako deluje slično, ali mi deluju animacije dosta onako tečnije, brate. Kako sad ja pokušavam, ako kao nešto da vam objasnim, znaš. Vidite i sami valjda o čemu pričam, ali cool izgleda, brate, iskreno. Nije Čavi nego Gavi, forica. Gakpo, McAllister, može gore, ide Gakpo! Možda mi sad je omljeni futbole, ali dobro, godi Gakpo, 2-1, brutalno, preokrećemo ovdje. Tako da da, Evo, a sad mi je bro... Jo, sramote, brate, meni nije onaj gol kad sam primio, nije bio vrlo klas. Dobro, ajde da se igramo dalje. Gavi, Kristensen, a vidiš da ne budem kako kad ima žuti karton, to vam pravim da mu je beleženo. Ja ću sad dobiti namjerno žuti karton, nemoj to Van Dijk. Tečne su animacije, brate, iskreno, stvarno, ono, deluje mi da su poprilično tečne i dalje je to onaj FIFA gameplay, ali su nekako animacije tečne, brate, barem, mislim, kao igrao sam bukvalno, peo, kad sam pre 2 dana, brate, snimao, igrao sam FIFA, ono, stvarno deluje, brate, ovo tečno i ono, sviđa mi se, iskreno mi se sviđa. Nadam se to ćete podržiti te karijere koje budem snimao, au, Gakpo probio ovdje, bilo bi mi baš drago. Romeu sa loptom, Gündoğan i ovdje ide Lewandowski, ajde vidimo kako je kad se dobije karton. Ne mogu da i da uklizam, ne da mi igrica ni da uklizam, ali tu je zato Alisson, Robertson, nisam boži ovaj pas, op, Diaz, ide Diaz, ide Diaz, ide Gakpo, Diva su ga promenili. Malo Jasnića, šta znam, nešto promenili, gleda. Dobro, nije loš. Diva će bude klop kako se loži, oće. Neće ga klop stoji, vrati, voli ga dupe. Zna da je prijateljstvo. A vidi, sve kao stoje glave igrači koji znali golovi, zanimljivo, vrati, kao portret. Dobro, fino ovo izgleda. Iskreno, fino, vrate. A i kažem, vreme je, brate, toliko tehnologije i sve napreduje, stvarno vreme je da krenu igrice još realnije, potove sportske, jer iskreno stagniraju, zadnjih 10 godina, brate, ono baš stagniraju igrice. Nisu to, jeste, napreduju, ali nisu to neki veliki, ono, upgrade-i koliko bi moglo, u smislu da je ono jednom u 3-4 godine se to desi, ali mislim, ok, znam da njima se možda ne isplati svake godine rade upgrade, ali, brate, ono, realno sad, ide još jedan, a dobro, sad branje. Aha, godili satno isto izvodja, dobro, da. Ma da, samo su malo promenili ove... Ove, grafiku, ali to je to. Ovdje za malo, ajde Robertson, može i ovaj. Tako da ono, da, igrat ćemo do poluvremena. Mislim da je sasvim dovoljno za prvu partiju. Cancelo, Kunde, Gündoğan, Lewandowski, Rafinha, ide Rafinha, ne može ga stići, brate, Rafinha. Idemo kakav je penal. Nema penala. Evo ti Rafinha lopta, ej. Baš sam stak. Ajde, ne može nastaviti, brate. Ajde, igrica. Oskrljio sam ga, ja, brate, muški, ne znam kako nije bio, brate, karton ovo. Da, zovu, ne može nastaviti, brate. Ovo, svakako završavam, ajde, rećemo da se zbog Rafinha povrede prekinuo ovo. Vidimo da imaju neke te animacije, gotovo čisto što je najče sad bilo, ja sam više da je nalpad. Ja sam više napravim nalpad, nekako kako će biti animacije i kako se brave penali, ali... Da, ulazi Ferran Torres. Ugleda da dam autogol. Dobar, to je to, ajde, ispucaj. A ima ovaj sad, dobro, eto. Braćarde, to je to, ono, odigrali smo ovdje poluvreme tekme, brate, ovo fino izgleda. Evo ga kod i Gakpo. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like u komentarima, pišite vaše prve, kažem, ovo su samo prvi utici, očekujte za vikend već prvu epizodu karijere, snimit ću i video vezan za FIFA Mobile, poslednji oprošteni za FIFA Mobile, vjerojatno će i najbiti recenzija e-futbala 2024, tako da iće dosta sadržaja, zato lajkujte, šerujte, subscribeujte se, kažete u komentarima, pišite vaše utiske, šerujte i to je bilo to i do sljedećeg videa, vidimo se, čao!